Dobrodošli na Jezikomat, kanal na kojem rješavate svoje jezične dvojbe. Nastavljamo s problemom pisanja velikog početnog slova. Zapravo, kad je riječ o pisanju velikog početnog slova, razlikujemo jednočlane i višečlane nazive, odnosno jednočlana i višečlana imena. Obično, kod pisanja jednočlanih vlastitih imena nemamo nekih većih problema. Ako je riječ o jednočlanom imenu, onda znamo da se to jednočlano vlastito ime piše velikim početnim slovom. Pa, na primjer, ako se netko zove Marko, kao ja, ako se netko zove Leon, kao naš dragi snimatelj, onda neće biti u vezi s tim problema i znaćemo kako se to pravilno piše. Ako je grad Zagreb, ako je grad Split, Rijeka, tu neće biti problema. Ako je rijeka Sava, Drava, Dunav, onda tu također neće biti problema. Međutim, problemi nam se mogu javljati i najčešće griješimo kod pisanja višečlanih vlastitih imena. Dakle, to su ona imena koja imaju više članova, možemo reći više riječi. I onda u vezi s tim vlada zapravo i vrijedi jedno generalno pravilo koje glasi: kada je riječ o višečlanom vlastitom imenu, samo se prva riječ piše velikim početnim slovom, a od ostalih riječi, one koje bi se, kada bi stajale samostalno izvan toga imena, izvan toga naziva, pisale velikim početnim slovom. Od tog pravila isključuje se pisanje vlastitih imena, imena naseljenih mjesta, imena država i imena kontinenata. Dakle, u svim ostalim slučajevima samo se kod pisanja velikog početnog slova prva riječ piše velikim početnim slovom, a od ostalih one koje bi se, kada bi stajale samostalno, pisale velikim početnim slovom. Pa možemo navesti neke primjere. Na primjer, imena blagdana. Ako je blagdan Sveta Tri kralja, onda po tom generalnom pravilu koje smo spomenuli prije, prva riječ piše se velikim početnim slovom, od ostalih one koje bi se, kad bi stajale samostalno, pisale velikim početnim slovom. Tri kralja pišu se malim početnim slovima, tako da i u imenu blagdana Tri kralja pišemo malim početnim slovom. Na primjer, Vlada Republike Hrvatske. Vlada, jer je prva riječ u vlastitom imenu, piše se velikim početnim slovom, a s obzirom na to da se Republika Hrvatska inače piše velikim početnim slovom, izvan ovog naziva, Vlada Republike Hrvatske, onda ćemo u imenu Vlada Republike Hrvatske sve riječi pisati velikim početnim slovima. Hrvatska radiotelevizija, s obzirom na to da je riječ o imenu ustanove, o imenu organizacije, o imenu društva, onda prvu riječ pišemo velikim početnim slovom, a s obzirom na to da se radiotelevizija inače, kad stoje izvan imena Hrvatska radiotelevizija, pišu malim početnim slovima, tako ćemo i u ovom imenu Hrvatska radiotelevizija samo Hrvatska napisati velikim početnim slovom. Također, slična imena Hrvatske autoceste, Hrvatske šume, Hrvatska vodoprivreda. U svim tim imenima samo je prva riječ napisana pravilno velikim početnim slovom. Poznata hrvatska tvornica Kraš pisat će se tako da se tvornica napiše velikim početnim slovom i također Kraš velikim početnim slovom, jer je riječ o vlastitom imenu, odnosno prezimenu. Dakle, uvijek kada imamo višečlano vlastito ime, razmislimo o tome koje bi se riječi, kada bi se ime rastavilo, koje bi se riječi u tom imenu pisale velikim početnim slovom i onda to tako treba biti pravilno napisano i kada je riječ o vlastitom imenu u kojem se to ime nalazi. Naravno, i naš Jezikomat napisat ćete velikim početnim slovom jer je riječ o imenu kanala. Čini se kao da je pisanje velikog slova vrlo teško ili zahtjevno, ali zapravo ga možemo svesti na dva pravila.
Prvo pravilo je da se, kada je riječ jednočlana, ona piše velikim početnim slovom, a kada je riječ višečlana, onda pišemo također prvu riječ velikim početnim slovom, a od ostalih riječi one koje bi se, kada bi stajale samostalno, pisale velikim početnim slovom. Hvala vam lijepa na praćenju, gledajte nas, pratite, preporučite ovaj kanal i drugima i recite svima koliko je lijepo trajno ovladavati hrvatskim jezikom, učiti njegova pravila i biti uspješniji i u govorenju i u pisanju.